Korčulanu posjetu nam je došao novinar Morski HR. Drago nam je što je tu i drago nam je što će mnogo ponoviti i vjerojatno nastaviti njegovim stopama. Zakon. Čini se ti ljudi na reportažama svi skromni, onako. Mirni, onako, skromni. To mora biti tako. Ja bih da nema naši ovdje reporteri više ovdje. Kako on stoji.